Evo nas 2 godine kasnije. Jesmo li sigurniji? Volio bi otvoriti u pozitivnom tonu, ali nažalost mislim da je opravdano reći da su događanja u zadnjih nekoliko godina u najmanju ruku zabrinjavajuća. Dok s jedne strane mnogo toga trenutno podsjeća na razdoblje hladnog rata, s druge osjeća se da je na vidiku ipak jedno novo, drugačije razdoblje puno složenih izazova. Možda je najznačajniji nagovještaj toga nedavna suspenzija, odnosno vrlo vjerojatno i ukidanje, konačni raskid INF sporazuma, jednog od posljednjih velikih hladnoratnih nuklearnih sporazuma između SAD-a i Rusije. Bojim se da je nova utrka naoružanja na vidiku. Ovaj događaj, premda usko percipiran u kontekstu strateškog natezanja SAD-a i Rusije, je ipak simptomatičan o jednom puno širem izazovu. A to je raspad ili rekonstrukcija svjetskog poretka, ovisi iz kojeg kuta se gleda. Taj poredak je nakon Drugog svjetskog rata omogućio razvoj i blagostanje zapadnih demokracija. Teško će se predvidjeti opseg i priroda njegovog razvoja. Povijest nas upozorava da ovakve tektonske promjene ne prolaze mirno. Od Krima Rusija ne odustaja i dalje podržava oružani sukob na istoku Ukrajine, te se suprotstavlja Zapadu na Balkanu i drugim regijama. Uz ovaj sukob, mi smo okruženi takozvanim pojasom nestabilnosti, koji se proteže od Srednje Azije i Kavkaza do Bliskog istoka i Sjeverne Afrike. Iako su ova područja udaljena od nas, ipak ima ozbiljnih posljedica, što smo i vidjeli, velikih migrantskih valovi, povećanje rizika od terorističkih napada, poticanje sukoba širih razmjera. Nakon prošlogodišnjih izbora u Bosni i Hercegovini nismo ništa bliže našim interesima. S jedne strane to je funkcionalnost i unutarnja stabilnost te euroatlantska integracija Bosne i Hercegovine, jer želimo uređenu državu, saveznika za svog susjeda. S druge strane to je pak dobrobit, odnosno konstitutivnost hrvatskog naroda. Pregovori Beograd-Priština ne obećavaju, a čak se govori o mogućoj razmjeni teritorija. Nisam siguran kako bi to odjeknulo u regiji, ali i šire. Dobra vijest za regiju je ulazak Crne Gore u NATO savez, a nakon sporazuma Grčka-Makedonija, vrlo brzo bi trebala Sjeverna Makedonija ući kao 30. članica saveza. Što se tiče vanjskih igrača, malo je gusto na ovom području. Iako se smanjuje uloga SAD-a, Europska unija polako izgleda je ušla u jednu fazu status quo. Ruski utjecaj i protivljenje euroatlantskim integracijama i dalje je aktivan, kao što je i turski, ali i vidljivo je povećanje ulaganja Kine. Opasnost mogućih terorističkih napada je i dalje ozbiljan rizik. Iako možemo procijeniti da je u Hrvatskoj taj rizik nešto manje nego što je u vodećim europskim državama poput Francuske ili Velike Britanije ili Njemačke, najviše nas zabrinjava mogući povratak lokalnih boraca, džihadista iz ratišta Sirije i Iraka i radikalizirani pojedinci tipa Vuka Samotnjaka. Ali ipak suradnja u razmjeni podataka i informacije su na visokoj razini, pogotovo među policijama i sigurnosno-obavještajnim službama. Uz tehnološki razvoj našeg društva povećava se rizik kibernetičkog napada. Morat ćemo kontinuirano ulagati u našu zaštitu, pogotovo kad je u pitanju i kritična infrastruktura. Uz isti taj tehnološki razvoj te proširenje medijskog prostora i razvoj društvenih mreža, sve više vidimo razno razne manipulacije, širenje dezinformacija, plasiranje lažnih vijesti, izmišljenih informacija, subverzivna propaganda. Ovo će biti izrazito sporna problematika. Ona je vrlo aktivna na razini pojedinaca, ali isto tako na državnoj razini, kad su u pitanju izbori ili politika, a to je ipak udar na naše najviše vrijednosti. Danas je sve teže ignorirati vapaj znanstvenih stručnjaka koji nas upozoravaju oko ozbiljnosti i opasnosti klimatskih promjena na globalnoj, regionalnoj i lokalnoj razini. Kao što smo vidjeli u Hrvatskoj, povećava se ekstremni događaj poput velikih požara, poplava, erozije zemljišta, oluja i valova tropskih vrućina.
Na unutarnjem planu imamo novu strategiju nacionalne sigurnosti i novi sustav domovinske sigurnosti, gdje je težište stavljeno na unutar države, ali isto tako na rastuća povezanosti vanjskih i unutarnjih izazova. Nadam se da ćemo realizirati ovaj veliki potencijal. Zbog dinamičnog sigurnosnog okruženja i sve veće neizvjesnosti sigurnosnih izazova s kojima ćemo se morati u budućnosti snositi, ovo su moje 4 međusobno povezane preporuke. Kad je u pitanju naša nacionalna sigurnost, donijeli odgovorne i kvalitetne odluke, politike i mjere koje često zahtijevaju velika ulaganja, moramo imati čvrste procjene, percepcije prijetnji i biti vrlo svjesni svojih ograničenja i potencijala te ih redovno preispitati i vrednovati. Naše članstvo u NATO, u Savezu i Europskoj uniji će i dalje biti najbolji okvir za zaštitu naših interesa i očuvanje naše nacionalne sigurnosti. Ali to podrazumijeva ulaganje u obranu, sudjelovanje u mirovnim operacijama i sve veće konstruktivno sudjelovanje u raspravama Saveza. Ali izgradnja LNG terminala na Krku Hrvatsku čvrsto geopolitički afirmira na energetsku karti Europe. Slično, ulazak u šengenski prostor uz sigurnosne prednosti ima i značajne političke i gospodarske koristi. Jedna i druga inicijativa jača našu poziciju u Euroatlantskom savezu. Međutim, moramo biti svjesni da te institucije su pod velikim izazovima. S jedne strane, američka vlada, koja je sve više fokusirana na Kinu, dovodi u pitanje značaj saveza i traži od svojih europskih partnera da konačno počinu snositi svoj dio tereta i da ulažu više u obranu. S druge strane, u Europi se sve više govori o strateškoj autonomiji i o europskoj vojsci. Unatoč kritici američke administracije i unutarnjim natezanjima među saveznicima, NATO ostaje najrelevantniji čimbenik hrvatske nacionalne sigurnosti. Pogotovo nakon što su neslaganja oko migracije i Brexit poljuljali samopouzdanje Europske unije. Ipak će SAD još dugo ostati vodeća svjetska sila. Brexit će možda najviše reflektirati se na daljnjem razvoju zajedničke sigurnosne i obrambene politike, ali to će biti gubitak za Europu. Ali poruka iz Minhena bi nas trebala ohrabriti, gdje je njemačka ministrica obrane vrlo jasno i čvrsto je rekla da se radi na tome da se Velika Britanija ipak zadrži u zajedničkoj obrani Europe. S druge strane, britanski ministar obrane je naglasio kako će britanska prednost europskoj sigurnosti ostati čvrsta. Nama su obe organizacije komplementarne i dragocjeno potrebne. Treba nam razumno i uravnoteženo ulaganje u diplomaciju, obranu i sigurnosno-obavještajni sektor. To su naši klasični sektori, naši glavni štitovi, ali i polako u novo nastale sposobnosti zaštite od kritičnih manipulacija i kibernetičkih rizika. Ovo nije laka jenadžba. Moramo razviti otporno društvo, smanjiti naše ranjivosti od lokalne i regionalne pa do državne razine, dalje razvijati sustav civilne zaštite koji fokusira na smanjenje rizika i ranjivosti našeg društva, koji ima izgrađen sustav ranog upozorenja, educira i informira našu populaciju i ima značajnu ulogu u zaštiti kritične infrastrukture. Moramo imati i osigurati funkcioniranje vlasti i državnih institucija u najgorim situacijama.